nadležnim ratnim zadacima. Obavljaju dužnost u odbrani Hrvatske domovine. Jedna trećina je na odmoru. Prijava podnosi pukovnik Davor Pajtić. Plaće ne podiže. Ja čekam da se vi podiže, pa ćemo vidjeti. Mi čekamo od vas. 11. mjeseca nam niste dali veće plaće. Mislite, vi nam niste dali. Financijski nam nisu dali. Da, da, samo ovo više. Za pojedni, kao biskog divizijona. Zapovjednik prve bojne. Načelnik okopnih jedinica, ovdje koji imamo pravnik, načelnik tehničke službe, referent u kadrovskoj službi, znači ratna kompjuterica, drugi referent u kadrovskoj službi, naš drugi doktor, brigade, član štaba, zapovjednik baterije T-12 oklopni, zapovjednik voda vojne policije. I ovo je naš. To je pokosni sa cijele brigade. Bez ove službe se ne može. Sve mora. Otočka je prava brigada. Izvolite. Iz zapovjedništva. Ali kad je to pitanje ključno, ovih dana očekujemo. Zaista bili. Ona prva
Hrvatska oružana sila koja je rešila problem i razoružala ono što je trebala da uradi, organizirala se i sprečila da dalje se prodre na ovaj prostor. Znači, i vodila uspješne bitke u ovom svom otočkom kraju. Mi smo uspjeli da zadržimo da onoj planiranoj operaciji